more zelenila u djeveni krajolici središnjeg Korduna, a oko Blatuše šumoviti tereni prošarani puteljcima, vodotocima, čistinama, zapuštenim košenicama, livadama i gdjekojom obrađenom ledinom stapaju se u prizor kojega teško da može naslikati ljudska umjetnička ruka. Istodobno, u tom krajoliku gotovo nestvarno odjekuju zvuci raznovrsnih glazbala i donose zvonku radost u poslije podne, što pred zalazak sunca obasjava smjeraj dana bakrenom bojom. Raznovrsnost je glazbala kao da se izvodi neka simfonija kada se njihov glas stopi s prirodom. Pijanino, gitara, violončelo i na kraju didžiredu i dio su tog orkestra čiju glazbu nadopunjuju zvuci iz prirode s pjesmom ptica ili u daljini lavežom pasa. To je pravi glazbeni kutak prirode. U tom su se okruženju našli u ekoselu Blatuši i vrsni glazbenici. Rimljanin Massimo, žongler, zabavljač i glazbenik na svojem starom raštimanom pijaninu izmamio je melodije što su donijele dašak njegove rodne Italije. A s gitarom u ruci poput trubadura prizivao je sjećanje na minula vremena u ovom hrvatskom kordunaškom kraju kojemu je i na taj način udahnuo malo živosti. Io mi chiamo Gaviero Pasquale sta Poggio Reale da 53. Io mi chiamo Gaviero Pasquale sta Poggio Reale da 53. Ma al centesimo catenaccio. Per fortuna mi sento uno straccio. Per fortuna che abbaccio speciale c'è un uomo geniale che parla con me. Neki od njih, poput Splićanina Jure Stanića, što se uvijek i iznova raduje susretu s Massimom, već su osvojili svijet nota i glazbe, pjesme što je tako sjetno i s toliko emocija osvojila publiku, dva porina, glazbena kritika daje samo pohvale. Vidimo po načinu kako ste sjeli, znači, ovako bih rekao, pomalo jogin, pomalo ono priroda, natura do kraja. Pa da, sjedim ugodno. Ugodno mi je kad ovako sjedim. To je cijela priča. A recite, koliko dugo ste vi ovdje i što radite ovdje? Zašto ste ovdje? Pa ja sam ovdje zato da još bolje upoznam sebe, prije svega. I ovo mjesto mi daje baš tu mogućnost. I ljudi oko mene isto rade isti posao, svak na svoj način, naravno. Ali to je osnovni razlog. Pa, isti posao, što je to? Što ovdje radite? Čim se bavite? Sad kad ovo kažem, proglasit će me ljenčinom, ali ja razmišljam. Razmišljam, osjećam, povremeno se i družim sa ovim mojim društvom ovdje, a i van radi posla moram otići zaraditi za kruh, jel? Ali u stvari većinu vremena sam ovdje u ovoj prirodi koja je netaknuta, koja je, kao što vidite, prelijepa. Ovo je u biti jedan raj ovdje, ima od proljeća do zime samo voća da čovjek može živjeti. Vi ste isto bili boravili u inozemstvu. Da. Dobro, malo paralela s tim,
ali vi dolazite isto iz kraja, dakle Split, Dalmacija, koji kažu isto da je raj na zemlji. Pa to su dva raja, recite, kakva je razlika, ovaj ovdje i onaj tamo? Pa onaj raj je prenapućen. Došlo je previše ljudi i to više nije raj. Jadransko more je jedan mali zaljev. I sad zamislite kad 8 milijuna ljudi u mali zaljev izvrši malu nuždu. To je strašno. Tako da ljeti se maknem iz sa mora koje je krasno i lijepo, ali mi je prenapućeno. A ovdje mi je baš... Osim toga pijem izvorsku vodu svaki dan. To nema na svijetu. Govorili ste o svojemu zdravlju. Da. Kažete da ste se ovdje izliječili ili kako? Ne, nisam se ovdje izliječio. Izliječio sam se u svojoj glavi zato što razmišljam i osjećam, pretpostavljam. Ali ovdje mi je strašno pomoglo od cijela ova i hrana koju jedem i mir koji je ovdje. To je, ja mislim da svi ljudi koji bi trebali ozdraviti, to je moja poruka na neki način, jer sam prošao to bolnice i sve što ide s tim, da baš prvo ostvare mir u svojoj duši. Jer ako ne ostvare mir u svojoj duši, sasvim sigurno da neće ozdraviti. To je moja poruka. Ali nije li malo uznemirujuće ovdje što, kad recimo nećete, kad budete slabo pokretni ili ne znam, kako onda? Pa zašto da razmišljam o tome? A rekli ste da razmišljate. Pa, da, ali ne o tome. Jer da razmišljam o tome, onda ne bi bio sretan i radostan. Počeo bi misliti šta će biti sa mnom kad ja budem stari tovar, šta će... Ali mislim, zašto da razmišljam o tome? Gubimo ovaj sadašnji trenutak ovdje. Vi ste inače skladatelj ili pišete stihove, pjesme. Za koga ste pisali zapravo? Pisao sam za skoro sve pjevače i pjevačice u Hrvatskoj i Jugoslaviji. Sam radio isto, naravno, prije. I Za Olivera jeste pisali? Da. I što ste to sada napustili do kraja ili? Ne, nego radim manje, ali radim sa radošću. Radim ono što se meni radi. Radim sa ljudima s kojima se meni radi. I naravno i njima. Pa kad kliknemo, onda radimo. A dobro, ovdje imate jedino raštimani pijanino. Kako onda radite? Pa imam gitaru doma, pa sviram na gitaru. I sama Blatuša, kada ste vi došli, što ste tu zatekli, što je sada zapravo, kako vidite taj kraj, tko može doći tu, je li bi bilo poželjno da dođe puno ljudi ili ne bi? Pa ja sam ovdje davno dolazim, već prije 7 godina sam prvi put navratio i tako sam se sprijateljio s tim ljudima i povremeno bi dolazio kroz godinu. Robi mi je čak govorio, evo ti zemlja, dođe, živi. Međutim, u tom trenutku to nije mi bilo blisko. A onda kad su počele te promjene u životu, kad su počele neke inventure u glavi i sa društvom, i sa sistemom, i sa prijateljima, i neprijateljima, i svim skupa u životu što čovjek stekne, onda sam počeo drugčije gledati i shvatio da je imperativ moje biće mir. Da sam shvatio da samo u miru mogu raditi dobro. I ono, negdje za kraj razgovora, ovako jedno vaše promišljanje tog ovog zemaljskog života i ono što nam to naša okolina, okolica pruža, kako se mi moramo odnositi prema tome što imamo, što nas okružuje, je li to možda malo previše eksploatiramo? Ne malo previše, nego strahovito previše. Sami znate da... Kad pogledamo ljude, onda primijetimo tu lakomost. Svi želimo imati više nego što nam treba. I tu je caka. Čovjek ima svaki danas, to znamo svi, i ptice već znaju, na grani tome, svaki ima 10 puta kući više stvari nego koje mu trebaju.
Jer se te lakomosti, naravno da dolazi do te hiperprodukcije i da ja ne bi sad puno pametovao vama. Moja poruka je, zaista poštivati ovaj život oko nas. Neće proći dugo vremena, a ljudi će plaćati da mogu doći ovdje živjeti. Jer će shvatiti da uz one jabuke koje danas kupujemo, uz svoje ono voće koje prekrasno i sjajno izgleda, da je to u biti jedan otrov. I da se ljudi i razboljevaju radi toga. Onda počnemo drugačije gledati ovu prirodu koja nam daje sve. Doslovce sve. I shvatimo da je tu bit. I ovo što mi je rekao prijatelj Massimo, da, kad radimo nešto sa radošću, onda se ne možemo razboljeti, apsolutno. I sjetimo se naših starih koji su svi bili, evo ovako, Joža, kao vi, i mršavi ovako kao ja, i svi su bili žilavi, svi su bili jako sposobni ljudi i u starijim godinama. Zašto? Pa zato što su, između ostalog, imali i mir i zdravu hranu. Odnosno, imali su više mira nego mi. Da se poklonim ispred lica tvoj i tvoje kriposti, vraćam se da te zamolim da blagosloviš mi pute za kraj, jer pobjede i porazi bez tebe na isto svode se. Konac ove naše ljubavi prvi sam odmotao ja, i tko sam ja da ti sudim i zlatnih snova te budim. Tko sam ja da ti sudim, jer ljubav je svi, što još jučer su se na me zakleli. Tko sam ja da ti sudi? Iz radnih snova te budi. Tko sam ja da ti sudim i zlatnih snova te budim. Tko sam ja da ti sudim, jer ljubav je moja kamenje, breme i znamenje, koje uvijek si sam. Jer su se rame zakleli.
sam ja da ti sudi. Iz zlatnih snova te budi. To sam ja da ti sudi. U ekoselu Blatuši inspiraciju, ali onu za biznis, našao je i Robert Schenk, akademski glazbenik, svira violončelo. Zato doduše sada ima premalo vremena, ali tu i tamo ne može odoljeti privlačnosti glazbe, pa se uhvati gudala i zasvira. A kako glazbeni zvuci iz ekosela Blatuše ne bi bili samo klasika, iz klasičnih glazbenih instrumenata pobrinuo se Australac Mikael Gunter sa svojim egzotičnim domorodačkim instrumentom aboriđina, koje su Englezi, takozvani veliki borci za ljudska prava, zapravo istrijebili prilikom osvajanja Australije, a ostatke, one koji su izbjegli engleski pokolj, stjerali u rezervate i uzeli im zemlju. Do današnjih Australaca ipak je stiglo kulturno nasljeđe aboriđina, kamo spada i njihov tradicionalni glazbeni instrument didžiredu, s kojim je u Hrvatsku i ekoselo Blatušu stigao i Mikael Gunter iz Brisbanea. Osim djevojke Daniele, osvojila ga je ova priroda s kojom je u dodiru stalno, i kad se dolazi doma i kad se odlazi. Dvorište je puno predmeta, ali raslinja koje ljeti daje obilnu hladovinu, te domaćeg bilja. Kuća je napravljena od prirodnih materijala, oni koji su pronađeni u šumi, iskopani iz zemlje, slane i izmiješane sa zemljom. Zidovi su konstruirani od drvene građe, dasaka naslaganih jedna na drugu, kako bi se dobila dovoljna njegova debljina i toplinska izolacija.
Živi se u skladu s pravilima permakulture, a interijeri su usklađeni sa stilom i načinom života. Ovo je spavaća soba u skrovitom mjestu kuće ispod plafona. Tu su i razno razna spremišta za različite predmete koji se rabe u kući, te hladnjak, štednjak na drva i drugo. Kao i u svakom kućanstvu, pogotovo kada postoji lijepo i veliko dvorište, posla za marljive ruke ima dosta. Upoznavanje hrvatskog jezika Gunter je ušao kroz anegdotu o piletu, a dalje je razgovor tekao na engleskom uz prijevod Zagrepčanke njegove djevojke Danijele Tudović-Bogović. Dođe pile iz škola doma. Kaže mama, dobio sam jedan iz matematika. Mama kaže, pa kak? Dobro, to znači da je gospodin Kajkavski savladao pa kak, jel? Ali kako je gospodin došao ovdje, kako se odlučio, što ga je ponukalo, razlog? I've been traveling around Europe for almost 3.5 years now. Znači, putuje po Europi već 3.5 godine i to putem autostopa. I onda je u jednom momentu odlučio istražiti Balkan i završio je ovdje u Hrvatskoj, ja, na proputovanju samo kroz Hrvatsku i na kraju se zaustavio ovdje. Ali mi inače kažemo da je ovo srednja Europa jer je ovo bilo ovako više pod Austrijom i tako dalje. No, dobro, to je mala moja digresija. A što je našao tu da se zadržao? Koliko se dugo zadržao do sada? I've met many people here who are just really, really amazing people and really conscious and kind. Znači, poznao je puno nevjerojatnih, dobrih, ljubaznih i svjesnih ljudi u Hrvatskoj i onda je proveo neko vrijeme u Zagrebu, pa neko vrijeme u Rijeci, proputovao je malo okolo i na kraju je vidio ovo eko selo ovdje i poznao, našao se sa mnom i postali smo par i počeli smo živjeti ovdje. Neobično je to da puno Hrvata je otišlo u Australiju, a vi kontrasmjer, u drugom smjeru. Pa evo, malo nas vratite u vašu domovinu, malo nam opišete gdje ste živjeli, što ste radili, školovali ste se, je li poznajete kojega Hrvata koji je doselio u Australiju? Before I started this trip, I was working as a civil engineer. Znači, radio je kao inženjer, civilni inženjer za ceste u Australiji i to je bio vrlo izuzetno naporan i stresan posao. Stressful job. And then after working on znači, radio je taj izuzetno stresan i odgovoran posao na jednoj višoj poziciji i to ga je dovelo do toga da dobije Hodgkinsov limfom, znači to je jedan oblik raka i na kraju je završio na kemoterapiji 6 mjeseci i počeo se liječiti. During this chemotherapy I kind of started to see what it really is to be alive. Tijekom kemoterapije je zapravo shvatio šta to znači biti živ i živjeti. Nastavio je sa svojom ljubavi, znači to je penjanje po planinama i nastavio je raditi, bez obzira što su mu doktori preporučili da prestane sa svim. On je odlučio ipak nastaviti to na taj način i primati kemoterapiju u isto vrijeme i to mu je pomoglo zapravo da se izliječi. Nije izgubio kosu, nije imao nikakve štetne nuspojave od kemoterapije. Tako na siguran način zapravo prošao kroz svoju bolest. Koja mu je sada budućnost, odnosno došao je u Hrvatsku. Malo zanimljivo je možda i to porijeklo njegovo i prvi kontakt s instrumentom glazbenim, jeli, koji nekima je samo ovdje u Hrvatskoj poznat. Malo zna taj instrument i kako se svira na njemu. Pa, koji je to kontakt bio? Malo neka to opiše. Znači, prvo je njegov brat svirao didgeridoo kod kuće i onda je to njega zainteresiralo i počeo je pomalo svirati, pomalo se učiti, no međutim tijekom putovanja, znači koje je započeo nakon što je izliječio rak i htio malo promijeniti život,
je počeo svirati didžeridu i tokom putovanja upoznao jednu osobu, znači koju mu dao didžeridu i rekao da bi trebao svirati, počeo je vježbati i počeo vježbati svirajući na cesti. I tokom tog sviranja na cesti je počeo i zarađivati novac na taj način jer je potrošio sa svoju ušteđevinu s kojom je krenuo na taj put. I to mu je sad postao jedan normalan način života. Je li ste negdje nastupali, ono, pravi koncert ili tek ovo što ste rekli da ste na ulici svirali? Do sada nije imao nikakve velike posebne koncerte, nego je imao samo većinom nastupe, znači ili na ulici ili kod prijatelja i znači svirao u jednoj stand-up komediji u Berlinu gdje je upotrebljavao didžeridu kao dio točke. Ali nikakve ozbiljnije koncerte do sada. Didžeridu je nacionalni instrument australskih aborigina, je li tako? Yes, the didžeridu is to je znači tradicionalni aboriginski instrument. I on zapravo služi kao za pričanje priča kod aboriđina. Oni kroz to se izražavaju i znači pričaju svoje životne priče, priče iz davnina, priče o povijesti njihove, to jest o povijesti planete Zemlje. To je zapravo dolazak i nekakve tradicionalne kulture na ove prostore, pa što očekuje se, hoće s tim baviti, je li kani izaći odavle iz ekosela negdje na teren do Karlovca ili do Zagreba? Yes, I go to Zagreb and Karlovac. Često ode u Zagreb ili Karlovac, znači svirati, da bi zaradio neki novac i uzdržavao svoj način života. I isto tako je svirao, znači prije nekoliko mjeseci na jednom festivalu didžeridua u Italiji. I tamo je pobjedio na tom festivalu, znači kao najbolji izvođač didžeridua. Pošto je samouk, onda je u principu osmislio nove načine sviranja didžeridua na njemu svojstven način i čak je počeo upotrebljavati plastične vodovodne cijevi, znači na kojima svira, koje su vrlo, vrlo zanimljive i kreativne u principu i time je i zabavljač ujedno. Jel? Ovdje u ekoselu, mislim, što radi, je li vježba, je li šeta više, je li traži svoje zdravlje, kako se hranite, je li jedete meso, što jedete, je li je to dovoljno što naraste ovdje ili kupujete i tako? I came to this eco village by chance and I've been traveling, moving. Znači došao je ovdje kao slučajnošću u ekoselu, no međutim jako mu se dopalo i jako mu pomaže da osvijesti sebe, da bude u miru sa sobom, da bude zdrav i tako dalje. I tu se nudi jedan prirodan način života, između ostalog može se šetati okolo, brati gljive, uzeti neke stvari iz prirode, neke biljke, ljekovite ili za prehranu ili tako nešto. Ali to je samo djelomično. Ostalo naravno se kupuje u dućanima. Znači sa onim što zaradi na cesti, sa tom količinom novaca mu je više nego dovoljno da živi ovdje u ekoselu, pošto se ovdje jako skromno živi, pa se kupuje samo osnovne stvari i osnovne namirnice. I onda kada se taj novac potroši, opet se vrati u Zagreb ili Karlovac, zasvira malo i opet zaradi neki novac da može nastaviti živjeti, a ostalo sve se snađe iz okoliša, iz prirode. Sve što ona nudi. Kako dugo planira ostati ovdje, odnosno vi se zajedno, jel, znači ostajete ovdje da živjeti i tako? Mi smo zajedno, mi ostajemo živjeti, no međutim on u principu ima pravo biti ovdje 3 mjeseca i onda 3 mjeseca mora izaći van iz Hrvatske, onda se može opet vratiti na 3 mjeseca jer nema kao trajnu vizu ovdje, niti ništa takvoga. Tako, nema radnu dozvolu, pa onda to više kao turistički može boraviti ovdje po 3 mjeseca, odlaziti, ali da, mi smo par, mi živimo ovdje dok je u Hrvatskoj i tako ostalo, eto, onda živimo razdvojeni. U idućoj emisiji više ovog australskog aboriđinskog instrumenta i o njegovim posebnostima. Gunter na njemu spretno ponaša zvukove iz okoliša, dočarava atmosferu. Doznaćemo i kako se didžeridu može napraviti i od plastičnih vodovodnih instalacija te druge pojedinosti o životu u ekoselu Blatuši.
kako bi rekao, dinamika. Jer ako to u jednu uru trpate u komad, onda... Do you have a new record, Mama?